Sveti otac Franjo imenovao je za apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj preuzvišenog nadbiskupa Giuseppea Pinta, dosadašnjeg apostolskog nuncija na Filipinima. Preuzvišeni monsignor Giuseppe Pinto rođen je 26. svibnja 1952. u Noći kraj Barija. Za svećenika je zaređen 1. travnja 1978. godine. Inkardiniran je u biskupiju Conversano. Postigao je doktorat iz kanonskog prava. U diplomatsku službu Svete Stolice ušao je 1. svibnja 1984. godine, a diplomatsku službu je obavljao u sljedećim apostolskim nuncijaturama: Papua Nova Gvineja, Argentina, Državno tajništvo Svete Stolice u odjelu za odnose sa državama. Apostolskim nuncijem u Senegalu, Maliju, Gvineji, Bisau i u Capo Verde, te apostolskim delegatom u Mauritaniji, imenovan je 4. prosinca 2001. Apostolskim nuncijem u Čileu imenovan je 6. prosinca 2007. Za apostolskog nuncija na Filipinima imenovan je 10. svibnja 2011. Osim materinskog talijanskog jezika, govori francuski, engleski i španjolski jezik.